Pozdrav svima, ja sam Tomislav Iveta, imam 32 godine, radim kao menadžer za poslovne operacije u tvrtki Significo i osvojio sam Algebrinu MBA stipendiju 2021. godine. Dugo sam razmišljao o tome gdje ću i kako nastaviti školovanje, konkretno MBA, i zapravo nakon razgovora sa jako dragim prijateljem i kolegom Branimirom Spajićem sam se prijavio na stipendijsko natjecanje. Nakon ugodnog intervjua sa Arsenom, stigla obavijest vrlo brzo da sam ušao u finale sa ostalih 50 kandidata. E sad, kao i na svakom natjecanju, uvijek se nadaš da ćeš nešto osvojiti, neku nagradu. Međutim, nisam znao što očekivati od samog natjecanja, tko će biti prisutan, koji će biti zadatak, koja će biti tema, što će se očekivati od nas. U pravilu imao sam 250 pitanja u svojoj glavi prije nego što je došao taj dan. Na kraju je natjecanje prošlo fenomenalno, odlično iskustvo, organizacija vrhunska, odlični ljudi. Od samog menadžmenta kompletne Algebre, voditelja, mentora, ukratko zaista fantastično iskustvo koje bi preporučio svakome. Što se tiče samog studija, moram priznati da je nadmašio moje očekivanja. Predavanja su napravljena i organizirana tako da prate privatne i poslovne obveze svih studenata. Profesori, nemam što reći osim da su na najvišem mogućem nivou, jer nakon svakog modula koje smo do sada imali, dobili smo nova znanja koja su primjenjiva u praksi odmah. Kad me netko pita da nešto istaknem sa studija, uz sve što sam ranije naveo, moram istaknuti svoje kolege u generaciji. Poznajemo se nešto manje od 6 mjeseci, osjećaj kao da se znamo godinama. Kako smo svi iz različitih industrija, imamo svi nekakvo različito predznanje, nadopunjavamo se međusobno i zaista mogu reći da je međusobna podrška uvijek prisutna, što je stvarno vrhunski. Za kraj, da ne duljim, ako želite nova znanja koja su u skladu sa svim današnjim aktualnostima u svijetu, a želite se okušati paralelno u super kvalitetnom natjecanju, apsolutno preporučam prijavu i želim vam svu sreću.